Dana 13. svibnja 1981. godine na Trgu Svetog Petra u Rimu, turski ubojica kojeg su poslale mračne i moćne sile pokušao je ubojstvo na papu Ivana Pavla II. Sivi Vuk, profesionalni ubojica i izvrstan revolveraš, tu je da ubije. On se nalazi samo 3 metra od Svetog Oca. Točno 40 godina nakon pokušaja atentata na papu Ivana Pavla II. Opet se govori o enigmi vezanoj uz ono što se dogodilo tog 13. svibnja 1981. godine. Ali Akca, koji je bio profesionalni ubojica i nije mogao pogriješiti na tako maloj udaljenosti, objasnio je sucu da je ispalio samo 2 hica, jer je pored njega bila časna sestra koja ga je u jednom trenutku uhvatila za desnu ruku, tako da nije mogao nastaviti pucati, inače da bi ubio papu Ivana Pavla II. Sestra Leticija stajala je nekoliko stopa iza napadača, ali na pitanje je li ona bila ta koja je zgrabila napadača za ruku, zanijekala je. Papa Ivan Pavao II. Uvijek je tvrdio da ga je spasila nadnaravna intervencija Blažene Djevice. O tome svjedoči Gospina ikona koja se po njegovoj oporuci naslikala na Trgu Svetog Petra na mjestu zločina. Ali tko je bila ta časna sestra koju je opisao napadač koja ga je spriječila da ubije papu? Zapravo, godinama se govorilo o dotičnoj redovnici za koju se ispostavilo da je sestra Rita Montella, čije je krsno ime bilo Kristina Montella, sestra Augustinka koja je umrla sa reputacijom svetosti. Sestra Kristina, koja je bila povezana s Padrem Pijom, imala je velike mistične darove i danas crkva razmišlja o otvaranju procesa njezine beatifikacije. Da je uspio atentat, ali akcija na papu, vjerovatno bi bila drukčija povijest crkve i povijest cijeloga svijeta. Kristina Montella rođena je u Napolju 3. travnja 1920. godine. U svojoj ranoj mladosti, dok je bila u kući svoje tete, vidjela je kako oživjela slika svetog Gerarda Maela. To ju je samo prestrašilo, ali se nekoliko dana kasnije ohrabrila i ponovo došla vidjeti sliku. Ovoga puta sveti Gerard je pružio ruke prema njoj, zagrlio je i rekao joj: Kristina, ti ćeš postati redovnica. Tijekom djetinjstva nastavila je doživljavati mistične fenomene poput čestih interakcija s djetetom Isusom, djevicom Marijom i njezinim anđelom čuvarom. Njeni nebeski prijatelji rekli su joj da ne govori ništa o tome. Živjela je vrlo pokornički, spavala bi na podu s kamenom kao jastukom. Otac ju je ispisao iz škole kada je bila 5. razred zbog fašističke vlasti protiv čije se ideologije njezin otac borio. Nakon toga ostala je kod kuće i postala aktivna u župnom radu, podučavajući katekizam djevojčicama u dobi od 14 godina. Padre Pija prvi put susreće u noći između 25. i 26. kolovoza 1934. godine. Padre Pio joj se ukazao dok je molila. Nikad ga prije nije vidjela, pa se predstavio govoreći: Kristina, ja sam Padre Pio. I počeo je zvati Bambino djevojčica, ne zbog njene dobi, već zbog njezine nevinosti. Dana 14. rujna 1935. godine, gotovo godinu dana nakon prvog ukazanja Padre Pija, oko 2 sata ujutru, 15-godišnjakinja je molila kao obično u svom krevetu. Odjednom joj se otvorio raj. Vidjela je u prvom planu Isusa, živog na križu, kojem su zrake izlazile iz rana. U njegovoj blizini bili su djevica Marija, sveti Josip i Padre Pio. Tada je primila stigme. Prisjeća se da je Isus pitao želi li osjetiti bol njegovih rana. Ona je rekla da. U tom je trenutku primila stigme. Rane su nestale. Međutim, bol i rana u boku ostali su do kraja života. Od tog 14. rujna 1935. godine održavala je svetu uru koju je nazvala svetom urom za svećenike. Za to vrijeme je svake noći 3 sata proživljavala muku Gospodnju u svom tijelu. Ali nije patila sama. Otac Padre Pio pridruživao joj se mistično bilokacijom svake večeri. 10. kolovoza za 1940. godine ušla je u klaustar augustinskih časnih sestara u Santa Croceu u Italiji, gdje je ostala 51 godinu do svoje smrti 26. studenog 1992. godine. Tijekom tog vremena obavljala je različite poslove, uključujući kuhanje, medicinsku njegu, bila je krojačica i računovođa.
u početku bi Kristina svake večeri oko 11 sati molila svetu ulu u kapelci za sakristije, kako bi bila u blizini presvetog sakramenta. Tu bi je Padre Pio dočekao i molili bi zajedno sa dva para anđela koji bi podigli ruke unutar samostana. Sestra Rita patila je od progona nekih sestara koje je nisu voljele. Ponižavale su je i nazivali čudnom i licemjernom. Pokušavala je svoj nadnaravni život zadržati sakrivenim. Sve što se dogodilo, ostalo je unutar zidova samostana. Međutim, Isus joj je rekao da želi biti viđen kako bi bio hvaljen i da zato želi da je svi upoznaju. Povjerio je to ocu Teofilu del Pozu, koji je sve obznanio. Otac Teofilio bio je njezin duhovnik od 1947. do 1962. godine. Vjerovao je da darovi savjeta, proroštva i molitve sestre Rite mogu pomoći mnogim ljudima i želio je da se ona susretne s drugim redovnicima i laicima. Kristina je imala mnoge izvanredne darove, kao što su vidljivo viđenje svog anđela čuvara, dar proroštva, čitanja srca i bilokacija. Ona je također imala rijedak dar pratiti duše u raj, duše onih u čije je ime trpjela bolove tijekom posljednjih godina svog života. Hranila se isključivo euharistijom koju je često primala izravno iz Isusove bočne rane. Tijekom Drugog svjetskog rata sestra Rita često je sa Padrom Pijom posjećivala vojnike u opasnosti. Jedan od tih vojnika kojim je pružena pomoć bio je i Alfonso Mantilla, brat sestre Rite koji je bio zatvorenik u Grčkoj. Njezin brat Alfonso bio je zarobljen od strane Grka tijekom savezničkog bombardiranja, koje se dogodilo u ožujku 1943. godine. Pogođen je u glavu. Ona i Padre Pio vidjeli su komade njegovog mozga rasute posuda. Na pitanje Padre Pija je li svoga brata ispratila u raj kao što je to učinila sa svojim ocem, odgovorila je potvrdno. Gospodin ga je primio u raj isti dan kad je umro. Ispričala da je s Padrem Pijom više puta išla pomoći vojnicima u opasnosti i odnijeti humanitarnu pomoć. Jednom je čak otišla u koncentracijski logor u Njemačkoj, osloboditi italijanskog vojnika. Sestra Rita čak i pomagala Padre Piju i na mjestu njegove posljednje agonije. Dana 23. rujna 1968. godine rekla je da su u trenutku njegove smrti ondje bili djevica Marija i sveti Franjo. Također je patila gledajući doktore kako ga pokušavaju reanimirati i rekla je da ga trebaju pustiti da umre u miru. Sestri je 1980. godine dijagnosticiran tumor na mozgu. Dvije godine kasnije pala je niz stepenice i slomila lijevu ruku. Od tada joj se zdravlje pogoršavalo. Imala je problema sa srcem, noge su joj bile jako slabe i imala je razne bolove. Veći dio 1980. godina provela je podnoseći fizičke patnje. Preminula je u 13.30 sati 26. studenog 1992. godine. Hvala vam na gledanju videa, ako vam se video sviđa, stisnite like i podijelite ga na društvenim mrežama, a svoje mišljenje napišite u komentarima.